Glavna razlika između uspješnih i neuspješnih ljudi je u tome što neuspješni ljudi stalno sebe žale, stalno onako kukaju, stalno pričaju o tome što ne žele, imaju osjećaj kao da su zarobljeni negdje i da se ne mogu pomaknuti. S druge strane, uspješni ljudi konstantno razmišljaju o svojim ciljevima i pronalaze načine kako će ih ostvariti. Znači, oni stalno razmišljaju pozitivno i ako dođe do nekakve, ajmo reći, prepreke, nekog izazova, oni traže rješenje kako će to prebroditi i kako će doći do svojeg cilja. Znači, najveća razlika je u tome kako biti uspješan je da naučiš postavljati svoje ciljeve, zato što nama u životu se ostvaruje ono o čemu najviše razmišljamo. Znači, ako konstantno razmišljamo o problemima, o onome što ne želimo, ako konstantno sebe stavljamo u tu jednu vibraciju, nama se to i ostvaruje i postajemo neuspješni. Također, jedan od razloga zašto su neki ljudi uspješniji je zato što oni sebi usude postavljati izazove, usude si postavljati velike ciljeve, dok neuspješni ljudi, oni se često zadovoljavaju malim stvarima i često si postavljaju toliko niske ciljeve i onda ih onako s lakoćom ostvare, no međutim ne pokrenu se, ne izađu iz svoje zone komfora i na posljedku nisu zadovoljni. Prvi korak da od neuspješne osobe postaneš uspješna je da naučiš postavljati svoje ciljeve. Cilj će ti biti onako kao jedna motivacija, kao gorivo koje će ti dati fokus svaki dan ujutro kad se probudiš da znaš kamo ideš, što je to što želiš u životu. To je ona razlika između neuspješnih i uspješnih ljudi da naučiš napokon što je to što želiš. Univerzum briše negaciju i onda ako konstantno govorimo ne želim, ne želim, ne želim, mi i dalje to imamo u svom životu zato što si nismo postavili pitanje što je to što želim. Ono što je najviše motivirajuće, što je mene potaklo da počnem jasno postavljati svoje ciljeve i da se posvetim ovome, je to da svatko od nas, i ti, i ja, i bilo ko ovo gleda, u sebi ima urođen automatski mehanizam lociranja svojih ciljeva. Znači, ono što mislimo, mi to postajemo, to mi priločimo u svoj život i zato je bitno naučiti ispravno postavljati ciljeve kako bi svi tvoji snovi, tvoje želje negdje koje onako plutaju negdje u tvojoj mašti se što prije izrealizirali. Ja se sjećam kada sam počela s radom na sebi, meni je toliko nedostajalo taj fokus i ta tehnika, ti alati da naučim postavljati svoje ciljeve, zato što sam imala jako puno ideja, jako puno sam si toga zapisivala, htjela sam puno toga ostvariti i na posljedku sam gubila fokus i rijetko koji bi mi se ostvario. Shvatila sam da upravo mi nedostaje postavljanje konkretno ciljeva i kada sam to naučila, vidjela sam koliko brzo se moji ciljevi mogu ostvariti zato što sam dobila fokus u životu i zato što znam ispravno postaviti i ostvariti ono što želim. Budući da sam ja osoba koja je jako praktična i koja volim onako i u duhovnost gledati praktično da ja vidim rezultat odmah, tako sam i koncipirala radionicu Moja vibracija je uspjeh. Znači da ti dođeš, motiviraš se, napuniš se pozitivnom energijom, radiš na postavljanju svojih ciljeva i ono najbitnije da odmah na licu mjesta isprobaš tehnike za povećanje svog samopouzdanja i da odmah postaviš svoj prvi cilj i doneseš odluku koji je prvi korak koji ćeš odmah u tom danu napraviti da bi ti se taj cilj ostvario. Znači, samo u jednoj radionici dobit ćeš kompletan skup znanja i skup alata koji će ti pomoći da od tog dana svaki svoj cilj postaviš, bilo da je to cilj vezan za tvoj posao, za tvoj ljubavni život, za tvoje zdravlje, znači za bilo koji aspekt života. Ono po čemu ova radionica jedinstvena je što ćeš na njoj napraviti jednu iskrenu, realnu sliku svog sadašnjeg stanja te donijeti odluku kamo želiš ići u životu, što je to što želiš ostvariti. Znači, dobit ćeš motivaciju, odgovor na pitanje što je to što želiš i konkretne alate i korake kako da to počneš ostvarivati. Meni kao predavaču, kao osobi koja je tvoja podrška na tom putu, najviše znači dani nakon radionice kad mi odmah počnete pisati da su se ostvarili već prvi ciljevi, to mi je znak da ove tehnike itekako dobro funkcioniraju i drago mi je što ćeš upravo ti donijeti odluku da i tvoja vibracija postane uspjeh i što ćeš se pridružiti ovim radionicama.